Gledajte emisiju Uživanje u svakodnevnom životu sa Joyce Meyer. Dobrodošli. Nikad se nemoj bojati moliti Boga za bilo što želiš ili trebaš. Ivan 14:12-14, Ivan 15:7-8, Ivan 15:16, Ivan 16:23-24, Ivan 16:16-27. Svi govore. Tražite što god trebate i ja ću vam dati. Kakva velika obećanja. Očito ne možeš izvući samo jedan stih i gledati ga zasebno. I postoje drugi stihovi koji govore da trebamo moliti sukladno Božoj volji. Dakle, želimo znati sve što riječ govori, ali ja ne želim da se bojite, da nećete moliti nešto što je Božja volja i da prestanete moliti. Ja vam predlažem da dok učite više i više o Bogu, budete hrabri i agresivni u svojim molitvama i da govorite Bogu, ako ovo nije tvoja volja za mene, nemoj mi to dati. Ne želim ništa što ti ne želiš da imam. Kad bismo došli do točke da kažemo, Bože, ne želim ništa što ti ne želiš da imam. Znate, u Ivanu 15. poglavlju Isus kaže, ako ostanete u meni i riječi moje ostanu u vama, što god hoćete, molite i bit će vam. I ja sam prije na to kimala glavom. Kako je Bog mogao reći, tražite me bilo što i daću vam? Jer sam znala da neke stvari za koje sam molila nisu ispravne. Ali postoji tajna u tome, on kaže, ako ostajete u meni, to znači živjeti, prebivati i ostati. Bog nas nije pozvao da ga posjećujemo nedjeljom. Halo? On ne želi živjeti u nedjeljnoj kutiji u tvom srcu. On želi s tobom biti ponedjeljak, utorak, srijedu, četvrtak, petak, subotu, znati što oblačiš, što jedeš, s kim se družiš, što gledaš na TV-u. To znači ostati u njemu. Ako ostanete u meni, onda kaže i riječi moje ostanu u vama. Dakle, ako ja meditiram nad riječi i znam riječ i riječ je moj život i ako imam takav odnos s njim i njegova je riječ u meni, onda neću tražiti ništa drugo osim njegove volje. Dakle, dok ste na putu, dok rastete, ne bojte se pitati Boga. Ali ako ne dobijete, ne uznemirujte se. I ne budite ljubomorni što netko drugi ima nešto što ste vi htjeli, jer znate što? Svi imamo individualan, osoban plan s Bogom za svoj život. Tako da molite, molite, molite. I u ovom prijevodu Biblije piše, volim ovo, molite u moje ime. Znate, mi trebamo Oca moliti u Isusovo ime, kroz Duha Svetog. Kad kažete u Isusovo ime, to nije čarobna riječ koju kažemo na kraju svake molitve, nego kad kažemo u Isusovo ime, zapravo govorimo, Oče, prezentiram ti sve ono što je Isus. To je taj moj prijevod. Kad molite u moje ime, to Ocu prezentira sve što je Isus. Hvala Bogu da ne prezentiramo sebe. Nikad ne bismo ništa dobili. Mi molimo u njegovo ime. U njegovo ime. Prva stvar koju moramo naučiti je da možemo moliti kad god, bilo gdje. Naučite moliti kroz cijeli dan. Molitva je privilegija, a ne dužnost. Mi propustimo uživati u životu jer propustimo Boga ubaciti u svoj život. Otvorite vrata i uključite Boga u život. Prihvatite Boga na svim svojim putevima i On će vas voditi. Imajte jednostavne molitve. Mi smo spremni češće moliti kad znamo da će biti kratko i jednostavno. Matej 6:7 kaže, kad molite, ne blebećite kao pogani. Misle da će s mnoštva riječi biti uslišani. Tijelu je teško vjerovati da kratka i jednostavna mala molitva. Isuse, mama, boli, može biti odgovorena.
Budite iskreni kad molite. Iskrena, kontinuirana molitva pravednika oslobađa veliku snagu. Shvatite da govorite Bogu kad molite i ostanite fokusirani. Đavo će vas pokušati omesti dok molite. I ne znam za vas, ali sva ta zvona i obavijesti, teško ih je ignorirati. Morate barem u redu. Evo još jedna stvar koja je vrlo važna ako želite dobiti odgovor na molitvu. Ne zamjerajte nikome ništa. Neki od vas vjerojatno ne želite da govorim o tome danas, ali hoću. Na koga ste danas ljuti? To što ste ljuti na njih neće njih promijeniti. Ali ako ostanete ljuti, to će promijeniti vas. Učinit će vas ogorčenim, zadati vam glavobolji i bol u trbuhu. Što Biblija kaže u Efežanima 4? Neka sunce ne zalji nad tvojom srdžbom. Ne daj đavlu ni malo mjesta u svom životu. Ako mu date mjesta, on će stvoriti utvrdu. Zašto se đavo toliko trudi okrenuti nas jedne protiv drugih? Što mislite? Koliko prilika imate da se uvrijedite svaki tjedan? Dobra je stvar kad osoba ignorira uvrede i kaže: vjerovat ću u najbolje. Neću dopustiti đavlu da me opet dobije. I naravno, znate, tu dolazi ono, ali ti ne znaš što se meni u životu dogodilo. Pa u pravu si, ne znam, ali znam što se dogodilo meni. I znam što se mnogim drugim ljudima dogodilo. I znam što Biblija kaže. I sve što nam Bog kaže je za nas, nije ni za koga drugog, nego za nas. Ako budeš zamjerao nekome nešto, to će utjecati na tvoju molitvu na loš način. Matej 6.14 kaže: doista, ako vi otpustite ljudima njihove prijestupe, namjerno učinjene grijehe, dakle to čak nisu ni stvari koje su slučajno učinili. On kaže čak i ako te netko namjerno povrijedio, htio te povrijediti, ostavi se toga. Otpusti to, odbij ogorčenost. I mogu vam reći da kad ste ljuti na nekog, što prije otpustite to, lakše vam je otpustiti. Uvijek to učinite prije nego se to nastani i ukorijeni u vama. Otpustit će i vama Otac vaš nebeski. Vidite, jedna važna stvar kod molitve kad dolazite Bogu, morate imati sigurnost da nema ništa između vas i Boga, barem koliko vi znate. Nešto što vam predlažem da radite je navečer kad legnete, pitajte se prije nego li zaspete: jesam li ljut na nekoga? Bože, jesam li ljut na nekoga? Ako prebrzo zaspete, kad se probudite ujutro, pitajte se: jesam li ljut na nekoga? Dođite do točke da odbijate ići spavati ili napustiti svoju kuću ljuti na nekoga. Još jedan stih. Stoga vam kažem, sve što god zamolite i zaištete, vjerujte, budite uvjereni da ste postigli i bit će vam. Znate, ovdje postoji propovijed o 4 dijela. Što ovdje govori? Tražite, vjerujte u duhu da ste dobili i dobit ćete. Vidite li to? Prvo dolazi vjera, onda gledanje. Prvo vjerujete, onda vidite. U našem društvu mi kažemo: ne vjerujem dok ne vidim, ali u Božjoj ekonomiji moramo naučiti živjeti obrnuto. Ako je to u riječi, ako je to Božja volja, ako ja molim Boga za to, vjerujem da On to šalje i da ću to dobiti. I ostaću čvrst u vjeri dok ne vidim očitovanje. To je vjera. Vjera je vlasnički list, jamstvo onoga čemu se nadamo, dokaz za one stvarnosti koje ne vidimo i prvo dobivamo vjerom. Devi i ja smo prošli tjedan potpisali ugovor s arhitekticom koja će dizajnirati nešto za nas i dali smo predujam. I sad, ja sigurno, bez sumnje, očekujem da će ta žena doći s planom.
ali ga još nisam vidjela. Nisam vidjela njen rad. Čula sam o njenoj reputaciji. Biblija kaže da je Duh Sveti naš predujam. Duh Sveti je baš taj. Da. Znate, vi ovdje danas sjedite i možda nikad niste čuli nešto poput ovog. Ali je dobar osjećaj iznutra. Mislite si, čovječe, usudim li se ja to vjerovati da mogu imati takvu silu u svom životu, da odem Bogu i tražim ga za bilo što i da se on toliko brine za mene da želi biti uključen u mom životu? Usudim li se to vjerovati? Predujam Duha Svetog je ta stvar koja lebdije u tebi i koja u tvom srcu govori da, da, iako tvoja glava možda govori ne, ne. Reći ću vam, prvi put kad sam došla na ovakvu službu gdje ljudi plješću, viču i kliču i skaču, mislim, sve u mom legalističkom, indoktriniranom, religioznom umu je govorilo mislila sam, on je bos. I mislila sam, on je bos. Još uvijek ne navijam za to u crkvi, ali znate, Bog je rekao Mojsiju da izuje svoje cipele. Tako da, ne znam. Trebam pauzu. Mi mislimo da netko nije od Boga ako ima tetovažu. Mislimo da netko nije od Boga ako nema urednu frizuru. Mislim da netko nije od Boga. I mnogo puta mi smo zaokupljeni čišćenjem ribe, a nismo ju ni upecali. Moja prijateljica koja je pravi evangelizator i ja smo jedan dan otišli u kupovinu. I prodavačica je rekla, kako to da ste ovdje? I mi smo rekli, pa ovdje smo zbog kršćanskog biblijskog seminara. Ona je rekla, i ja sam duhovna. Znate, kad vam netko to kaže, mislite si što to znači, ja sam duhovna. Mi nismo, znate, nismo u to previše ulazili, ali je ona nastavila pričati o Bogu i svojoj verziji Boga i onda odjednom ona kaže jednu ogromnu psovku. Mislim, bila je jedna od većih. Čak smo i njih podijelili u velike i male. I znate, naravno, ja sam bila malo... Ali se evangelizatorica naslonila. I onda je ta cura, duhovna cura, rekla, oprostite što sam opsovala. Znate, ja mislim da i Bog tu i tamo opsuje. U redu, vi ste reagirali kao ja. Niste spremni za pecanje. Ja sam se naslonila na blagajnu i rekla, Bog ne psuje. Ja štitim Božje dostojanstvo. Bog ne psuje. I moja je prijateljica otišla s druge strane i naslonila se i rekla, ali sigurno voli ljude koji psuju. I ja sam kasnije shvatila da sam pokušala očistiti ribu koju nismo ni upecali. I dobro je za nas ako prestanemo dizati nos, ako svi nisu poput nas, ako ne izgledaju poput nas i ne mirišu poput nas i ne govore poput nas i ne oblače se poput nas i ne slave poput nas. I postoji toliko zamjeranja u tijelu Kristovom. Znate da ova denominacija ne voli onu denominaciju, ova denominacija ne voli ovu denominaciju, znate? Vjerojatno postoje crkve u gradu, ne znam, možda se to ne događa svugdje, ali je možda u nekim crkvama rečeno nemojte ići na sastanke Joyce Meyer. Jer je ona, što god da jesam. I tužno je što se to događa.
Što god zamolite, vjerujte da ste već primili i bit će vam. Kad sam ja ušla na prvi sastanak poput ovog, moj religiozni um je govorio, nema šanse. Ali moje je srce govorilo, da, da, da. Ta potvrda koju imate u srcu da Bog radi i da ćete vidjeti. Mogu li vam nešto reći? Bez obzira kakav problem imate, bez obzira što je to što vas muči, na kraju će biti dobro. Na kraju će se sve okrenuti i biti dobro. Na kraju, znate, toliko se toga događa u svijetu danas. Ljudi me stalno pitaju kao službenika, što misliš, što će biti sa svijetom? Znate, nekad ne znate što misliti. Ja sigurno neću živjeti u strahu, vjerujem da će se Bog pobrinuti za nas. Ali sam čitala Psalam 37 prije mjesec dana i tu jasno piše, ne boj se zlikovaca jer će uskoro biti sasječeni poput trave. Zemlju će na kraju posjedovati krotki. Na kraju, amen. I dobra vijest je da mi već znamo kako će završiti jer imamo knjigu. Čovječe, danas smo išli od postanka do otkrivenja. Ne dopustite da te zamjerke ostanu u vašem srcu. Da budete ljuti zbog ovoga i nečeg drugog. Nemojte skrivati grijeh u srcu i očekivati snažne molitve. Psalam 66:18. Da sam u srcu na zlo mislio, ne bi uslišio Gospod. 1. Ivanova 1:9. Ako priznamo grijehe svoje, što znači da ih potvrđujemo, da se slažemo s Bogom. Ovog mi je jutra Duh Sveti šapnuo da staviti pjenu za brijanje na Daveov desert ne bi bilo pametno i složila sam se s njim da to nije dobra ideja. Koliko vas zna da kad smislite neke stvari, odmah dobijete taj nagovještaj. To nije dobra ideja. Neki ste čak i ušli u brak znajući da to nije dobra ideja. O Bože, pomozi nam. Vjeran je on i pravedan. Otpustit će nam grijehe i očistiti nas od svake nepravde. Ja volim 1. Ivanovu 2. Morate to vidjeti. Dječice moja, ovo vam pišem da ne griješite. Ovo je cijela svrha knjige. Ne živite u grijehu, ne skrivajte grijeh. Dovedite ga na svjetlo jer jedine stvari koje đavo može koristiti protiv vas su one skrivene. Ne znam, ako si bila prostitutka i to skrivaš jer se bojiš što će svi misliti, nađi nekoga kome vjeruješ i reci mu. Ako ne možeš nikome reći, napiši meni i reci mi. Ali jedine stvari koje đavo može koristiti protiv nas su one koje skrivamo. Ako ustrajete u mojoj nauci, upoznat ćete istinu i istina će vas osloboditi. Stajala sam za propovedovnicom prošlu nedjelju u našoj crkvi u St. Louisu. Imamo crkvu u središtu grada, predivna crkva. I ja tamo uspijem propovijedati samo nekoliko puta godišnje, ali sam sada stala tamo i rekla im kako sam bila lopov i lažac. I oni su reagirali kao i vi. Kako da preradim tu informaciju? Jer je osoba koja je to radila mrtva i ja sam novo stvorenje u Kristu.
Želite li govoriti o nekim stvarima koje ste vi činili? Meni nije problem to što sam vama to sad rekla, nego što sad to cijeli svijet zna. Ili svi koji slušaju. Nije cijeli svijet, ali tko god sluša sad to zna. Primijetili ste da sam rekla da sam to prije bila. Nekad davno sam bila. Znate, osoba koja je seksualno zlostavljana od strane oca 15 godina je umrla u Kristu. Zato ne mogu biti žrtva ničega. Ne možeš biti žrtva kad imaš pobjedu. Ja mogu govoriti, kad ja govorim o toj djevojci, ona je kao netko koga sam poznavala davno. I problem je to što ljudi ne znaju kako se ostaviti starog i uhvatiti se novog. Ja volim ovo. Ako tko i sagriješi, zagovornika imamo koji zastupa za nas kod Oca, Isusa Krista pravednika. To mi zvuči kao da on kaže: toliko se lako pobrinuti oko grijeha da to ni ne treba biti veliki problem. Ustani se svaki dan i potrudi se ne griješiti, to je naš cilj. Niste ovdje došli danas s namjerom da griješite. I zato vam mogu reći da i kad zgriješite, ne brinite se oko toga. Morate to priznati. Ali evo dobrih vijesti. Ako umreš i zaboraviš priznati neke stvari, to te neće spriječiti da odeš u raj. Bog zna tvoje srce. Ali kad te Duh Sveti presvjedoči o nečemu, onda je vrijeme da kažeš: Bože, u pravu si. Nemojte se svađati s Bogom. To nema smisla. On uvijek pobjedi.